Dobar vam dan. Kao što najavih jučer, ova će misija biti u neku mjeru drugčija od onakvih na kakve ste navikli, ali odlučih se zato iz jednostavnog razloga što je u pitanju jedan neobičan i značajan iskorak na Osječkom sveučilištu i što nam u grad danas dolazi vrlo zanimljiva osoba koja evo i pored mene u studiju, pa odmah da ga predstavim, profesor doktor Ivica Puljak. Dobar dan. Dobar dan. Fizičar, jedan od uskog kruga svjetskih privilegiranih znanstvenika koji su imali priliku istraživati u najvećem znanstvenom projektu ovoga stoljeća, praktički CERN-u. Tražiti Higgsov bozon i uspjeli ste ga detektirati, izmjeriti i tako dalje. Nešto ćemo kasnije malo više o tomu. A inače ste, kad čitam vašu biografiju, oličenje uspjeha u životu. Najbolji u školi, najbolji na fakultetu, krajnje odgovora, ne zna za drugo nego za petice. Uvijek priznat i uz pravi motiv ste to postizali. Uvijek uz malo manje samopouzdanja imali ste neku potrebu i strah da nešto nećete znati, pa upravo taj nedostatak samopouzdanja vas je tjerao da se zalažete još više i više i tako ste od sebe iscrpili najviše u stvari koliko je to bilo moguće, a baš sam vas planirao pitati što ste onda izgubili s druge strane u životu zbog takvog pristupa. Pa ja ne mislim da sam ništa izgubio, ja za ničim ne žalim u životu. Jedno da se vrati sada u godine kad sam bio mlađi, ja bi još više učio nego što sam sada tada učio i radio. Jel? Da. Dobro, to znači da ste inficirani radom, željom za znanjem i napredovanjem. A kad otkrijete jednog dana kamo vas sve to vodi, do kakvih otkrića, dostignuća i uzbuđenja, onda je to onakav odnos prema znanosti kakav malo koji znanstvenik u stvari uspije dosegnuti. Mnogi se zadrže na nekakvoj razini, prosvjetnoj razini, pa predaju ono što znaju, zapuste svoj napredak i u stvari izgube onda u znanosti, a imali su priliku dobiti. No da, ja mislim da se može povezati jedno i drugo. I znanost, i predavanje u školi, i promocija znanosti, i popularizacija znanosti. To je ono što ja isto tako pokušavam ovih dana. Evo sad sam na jednoj turneji u nekoliko škola po cijeloj Hrvatskoj. Da, evo i u Osijeku ste, zahvaljujući Rotary klubu Osijek i Građevinskom fakultetu, danas u 18 sati imate predavanje vrlo uopćenog, znakovitog naziva, naslova. Ne znam, ću sad znat ponoviti odakle smo, tko smo, kamo idemo, tako nekako. Da, točno. I to je u biti naslov jedne slike Paul Gauguina. Zato se zove predavanje tako. Ja kad sam spremao to predavanje prvi put i kad sam birao naslov, onda sam otprilike izguglao te termine odakle smo, što smo, kamo idemo i dobio sam sliku Paul Gauguina koja se točno tako zove. I zato na naslovnici mog predavanja je slika Paul Gauguina koja je triptih, ima tri dijela slike. Jedan priča o tome odakle smo, drugi što da. Smo, a treći kamo i tako čitajući naslov tog predavanja, koje je otvoreno za sve, slobodan ulaz, svi zainteresirani mogu doći na Građevinski fakultet od 18 sati, da i to kažemo. Pomislio sam kakav će vam pristup biti. Filozofski, sam naslov predavanja mi odmah nameće filozofski pristup. Šta je u biti života i kud nas sve to vodi, smisao života i našeg puta itd. Onda opet shvatim, sjetim se da ste fizičar i da to mora biti povezano s nekim fizikalnim dostignućima. Posebno s ovim u zadnje vrijeme od Higgsovog bozona pa nadalje. Možda će biti nešto više vezano uz materiju, odnosno uz transformaciju energije, materije itd. Pa rekao, ajde, imat ćemo o čemu pričati u emisiji. I svakako, ono s čim sam krenuo u ovoj najavi, a to je iskorak sveučilišta. Mislim da ovo uistinu jedan od većih iskoraka Osječkog sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera u smislu povezanosti s građanima. Naime, nekako su fakulteti uvijek bili svoj svijet, bavili se studentima, studenti njima. To je nekako bilo manje više zatvoreno za ostatak. Bilo je svega, nekad su bili malo otvoreni, nekad zatvoreni, ali nikad ovako da je jedan građanski fakultet organizirao seriju znanstveno-popularnih predavanja, otvorenih za sve, posebno još u toj novoj prekrasnoj zgradi, krajnje neobičnoj, koja je sama za sebe, poseban umjetnički doživljaj, vidjet ćete.
Nešto imamo i snimljeno. Tako da je, mislim, to je jedan značajan iskorak u približavanju znanosti i sveučilišta običnom čovjeku, običnom građaninu, otklanjanju ili uklanjanju barijera koje su postojale između njih, jer neko ko nije nikada studirao ima određen otpor prema fakultetima i sveučilištu, to nekako nije njegov svijet i morao bi biti neki uistinu važan razlog da čovjek se uputi na fakultet, a evo sad ima jedan dobar razlog da dođe na vaše predavanje. Da. Mislim, moje predavanje, ideja cijelog predavanja je u biti da ja to zovem vječna pitanja. Ja mislim da svak sebi u životu, u nekoj fazi života postavi pitanja odakle smo, što smo i kamo idemo. I da svak ima neku vrstu radne verzije odgovara na ta pitanja s kojom živi. A mi često u našem društvu i biti u svim društvima spominjemo kao znanost ima neke dosege, ali postoje neke stvari koje su van dosega znanosti. E ja danas pokušam da argumentiram da to nije tako, da znanost ima odgovore na sva ta tri pitanja i što smo i odakle smo i kamo idemo i da znanost nema sve odgovore uvijek, ali da je to sve u domeni znanstvenih istraživanja i da ništa ne postoji što je van dometa znanstvenih istraživanja, da postoji samo jedan svijet i to je prirodni svijet koji je u domeni znanstvenih istraživanja. Ono što još ne možemo objasniti, znači samo da još nismo otkrili odgovore. Upravo tako, ali sve je to se sve podvrgava prirodnim zakonima. Nismo mi sad ni zakon još otkrili, ali nema ništa nadnaravno ili neko drugačije. Ajmo do krajnosti i nema drugih zakona nego prirodnih. Upravo tako. I društveni zakoni su prirodni zakoni. Da, točno. To se sve podaže po prirodnim zakonima. Ajmo mi prvo pogledat jedan prilog koji sam napravio danas s dekanom Građanskog fakulteta, Damirom Varevcem, izvanrednim profesorom i doktorom znanosti. Bili smo kolega i ja danas oko 1 sat ili 13 sati tamo, snimili kraći razgovor i malo taj prostor gdje ćete danas imati predavanja, pa da to vidimo. Prvo, onda ćemo dalje nastaviti s odgovorima na ova značajna životna pitanja. Sjećate se da smo proljetos prije otvaranja zgrade razgovarali o prilikom obilaska, razgovarali o tome da se nadamo da će ova naša zgrada biti centar okupljanja studenata i zainteresirane javnosti, pogotovo javnosti. I u okviru obilježavanja 40 godina fakulteta, to je ove godine, mi svaki put organiziramo znanstvena predavanja. Ovog puta smo se odlučili da malo proširimo ta predavanja na širu publiku koja nije samo građevinske struke. Tako da evo, jučer smo ugostili gospodina Antu Radonića, našeg poznatog popularizatora znanosti, koji je inače bio dugogodišnji voditelj planetarija Tehničkog muzeja u Zagrebu. Izuzetno zanimljivo predavanje, posjećeno i odmah nastavljamo dalje. Danas u 18 sati Rotarijanci zajedno sa Građevinskim fakultetom Osijek isto organiziraju jedno predavanje doktora Ivice Puljka, koji će nam nešto ispričati o počecima i budućnosti života na Zemlji i u svemiru. E, odmah ću iskoristiti priliku da najavim i sljedeća popularna predavanja koja će se održati kod nas. Gosti su izuzetno atraktivni, tako da krajem 11. mjeseca očekujemo gospodina Koradu Korlevića. On je voditelj edukacijskog centra u Višnjanu i zvjezdarnice Tićan. Jedan čovjek izuzetno široke naobrazbe, a tema će biti ljudi u svemiru, genetski modificirani organizmi, ljudski, i takve stvari, što je onako vrlo, vrlo popularno i zanimljivo za čuti. I još nekoga ste mi spominjali? Također, negdje u 12. mjesecu planiramo i predavanje našeg akademika, kemičara Nenada Raosa, koji se isto bavi širokom lepezom znanstvenih tema, a uistinu isto jedan onako popularizator znanosti koji se vrlo, vrlo rado odazvao pozivu. Jučer ste očekivali manji broj zainteresiranih za predavanje Ante Radonića i odredili jednu manju prostoriju za njih. Kad ste vidjeli koliki je interes, premjestili ste predavanje u dvostruko veći prostor, a i on je bio pun. Da, pa evo, mi smo se potrudili pa smo to široko javnosti pokušali nekako javiti i objaviti ta predavanja. Predvidjeli smo u jednoj našoj sali od 120 mjesta, ali smo premjestili ipak u ovu našu veliku svečanu dvoranu od 250 mjesta koja je bila dupke puna. Da, niste nešto posebno medijski djelovali prema javnosti da bi to svi znali koji bi to zanimalo?
Pa čujte, preko zajednice tehničke kulture, preko Facebook profila astronomskih društava, Facebook profila fakulteta, Facebook profila studentskih udruga, smo pokušali to izreklamirati, poslati e-mailove svima zainteresirani. Portal Osijek 031 je... Koliko? Dan dva ranije, ne? Dva dana ranije, da. Dva dana ranije. Da, tako da mnogi su ili već nešto imali isplanirano ili nisu na vrijeme saznali, možda još 13 sati, baš nije neko vrijeme kad bi se moglo očekivati takva gužva, a opet je bila. Da, to je za naše studente idealno vrijeme, oni tamo završavaju sa predavanjima i prije nastavka predavanja popodnevni. Ali za radne ljude baš i nije, a sigurno bi mnoge među njima zanimalo. Je, evo danas je zato 18 sati, da. Pa pozivamo sve zainteresirane da slobodno dođu, dakle, na građevinski fakultet u kampusu sveučilišta. Kako ste se baš odlučili na predavanja takve tematike nevezane uz vašu temeljnu djelatnost? Ja bih rekao da su potpuno nevezana, to su ipak znanstveno popularna predavanja sa područja fizike. Fizika je jedna od temeljnih znanosti koje mi primjenjujemo u građevinarstvu. Tako da poveznica ipak postoji što se toga tiče. A drugo, odmah sam na početku rekao, građevinske teme nisu toliko zanimljive širokoj javnosti koju smo ipak htjeli uključiti u život i događanja ovdje na našem fakultetu. Tako da nadamo se i očekujemo i u buduće da će puno ljudi izvan fakulteta doći i poslušati takva predavanja. To je svojevrsna promocija vaše nove zgrade građanskog fakulteta, ovih velikih prostora, davanje smisla tim prostorima koji još nisu popunjeni kako bi mogli biti. Pa ipak oni jesu popunjeni koliko gotovo mogu biti. Mi naravno imamo još i rezerve u ovim svojim prostorima. Međutim, nije to samo promocija fakulteta. To je promocija tehničkih znanosti, to je promocija STEM područja i to je, nadamo se, da su to teme koje služe i za neko opće obrazovanje naših i studenata i sugrađana. STEM područje, to je tehnologija, ekonomija, matematika, što li? To je znanost, tehnologija, matematika i takve stvari. Dakle, znanstvene discipline koje ne spadaju toliko u društvene znanosti koliko u tehničke. Da, ne spadaju uopće u društvene znanosti, nego spadaju u tehničke znanosti. Da, zato što često se ta skraćenica u zadnje vrijeme pojavljuje, a javnost još ne zna točno što znači, ali evo, sad smo i to pojasnili. Dakle, ulaz na ta predavanja slobodan. No, vas to ipak nešto košta, ne? Ja naše predavače moram stvarno pohvaliti, ovom prilikom im se javno zahvaliti, da nitko od njih nije tražio nikakav honorar. To su ljudi koji su izuzetno zainteresirani za promidžbu znanosti, za popularizaciju znanosti i to su ljudi koji ne traže honorar za svoj zaljubljenički rad na tome području. A kako ih birate? Po kojem kriteriju jednostavno dovodite? Ovo sad, trenutno ovi gosti koje imamo su naši istaknuti popularizatori i znanstvenici koji su vrlo prisutni u javnosti. Tako da jednostavno bez nekog posebnog poznanstva i unapred nekoga kontakta nazvali smo ih, to nam je pomogao naš docent Dario Hrupec koji drži nastavu fizike kod nas na fakultetu, inače sa odjela za fiziku. Jednostavno nazvali smo ih, oni su odmah i apsolutno pristali na to i izuzetno smo zadovoljni sa takvim stavom i nekako se nadamo i taj stav da ćemo prenijeti na naše studente da budu otvoreni, da šire svoje znanje i da ne traže uvijek da to bude plaćeno. Da, ovo je možda jedan od najozbiljnijih iskoraka u primjeni, rekli su kurikularne, a danas čujem da se ispravnije kaže kurikularne reforme. Dakle, približavanje znanosti običnom svijetu, smanjivanje nekakve ex katedra pozicije sveučilišta prema građanima, niveliranje tih odnosa, dakle, i činjenje fakulteta pristupačnim građanima kako bi na kraju i ona temeljna djelatnost kojom se bavite bila prihvatljivija. Ja moram priznati da mi nismo tu izuzetak. Temeljna zadaća našega sveučilišta koje je preuzelo jeste popularizacija znanosti. Tako da ne samo građevinski fakultet, nego i druge sastavnice, svako na svom području radi na toj popularizaciji znanosti. Upravo ovo što ste rekli, približavanje sveučilišta i njihovih sastavnica našim sugrađanima, osnovnoškolcima, srednjoškolcima,
i umirovljenicima. Konačno, jučer smo imali jednu gospođu koja je imala 83 godine, ali izuzetno je zainteresirana za ove teme i presretna što je mogla tome prisustvovati. To su sasvim neki novi odnosi sveučilišta prema građanima grada u kojem sveučilište radi. I u svakom slučaju jedna temeljna promjena tog odnosa, nekad je sveučilište bilo zatvoreno isključivo za svoje studente, tu se nešto zakučasto radilo, držalo iza zatvorenih zidova. Danas i ovaj fakultet, kako je napravljen, pokazuje težnju ka transparentnosti. Danas je sve manje više otvoreno na uvid, pa tako eto, i vaš rad postaje otvoren, a i sveučilište se otvara prema nekim popularnim znanstvenim disciplinama. U svakom slučaju, vi ste u stvari neka prethodnica te reforme obrazovanja. Da, ne bih rekao baš da smo prethodnica te reforme obrazovanja. Možda ipak, ovo su sada ipak istaknuti znanstvenici i popularizatori. Ali nisam čuo da se negdje drugdje to tako radi. Da, sada je doba društvenih mreža, komunikacije idu na drugu razinu, tako da i druge sastavnice se isto ovdje jako, jako trude. I mislim da u odnosu na ono prethodno, ne bih rekao da je sveučilište bilo zatvoreno, nego jednostavno nije imalo tolike alate pri ruci da to objavi i da proširi ovakve događaje koji su se događali. Da. Dobro, u svakom slučaju, bitno drukčije nego što je bilo kad sam ja studirao prije 30 godina. Da, to je istina i naravno drugačije nego i kada sam ja studirao, ali evo, nadamo se da ćemo i nastaviti tako. Za ovo nam treba jako puno resursa, treba nam jako puno vremena da ovakve stvari organiziramo, međutim, dokle god ovako odaziv imamo kao što je jučer bio i kao što se nadamo i u buduće, sigurno neće biti žao potrošiti vrijeme, pa čak i novac da približimo našim sugrađanima i ostalim učenicima i studentima ovakve teme i ovakve osobe. Evo nas natrag. Ja sam zabrljao kod onog kurikularne. U stvari, Vladimir Par, akademik danas na HTV-u, kaže da je u pitanju kurikula, pa onda je kurikulne reforme. Tako on misli da bi se trebalo reći. No, kako god se kaže, sam nek što prije počne, odnosno nek se počne provoditi i da što prije uđemo u ritam suvremenog svijeta i riješimo se onih formalno-pravnih gluposti kojima smo opterećeni svi u školovanju. Vi ste, profesore Puljak, isto na tom planu i inzistirate na toj provedbi. Jesam, samo ne na ovoj koji je profesor Par, jer profesor Par je sudjelovao u zaustavljanju kurikularne reforme. Da, ali on je danas o tom izrazu govorio. Da, ali mislim da je to kurikularna reforma kao. Mislim da je izraz irelevantan. Važan je sadržaj, a mislim da je upravo taj sadržaj, onaj sadržaj koji je kolega Jokić sa svojom skupinom promovirao i kako je napravio, to je pravi sadržaj kurikularne reforme kako smo trebali implementirati. Profesor Par i njegova ekipa, nažalost, su to zaustavili. Sada to okreću u jednom smjeru koja mislim da nije dobar za naše društvo. Ja mislim da ne bi trebali tako na takav način raditi. Vidjet ćemo kako će nova vlada se postaviti prema tom problemu. Ono što su njihove prethodnice nazivali pojačanjem ekipe, a što je dr. Jokić i njegovi suradnici što su doživjeli kao pojačanje kontrole nad onim što oni rade i nametanje nekakvih dodatnih sadržaja koji bi opterećivali cijelu tu reformu, to baš nije bilo pohvalno, bar s mog aspekta i s vašeg, siguran sam, a vidjet ćemo kako će se nova vlada postaviti prema tome. Ali vratimo se mi smislu života. Što ćete vi danas zainteresiranima na Građanskom fakultetu govoriti o tomu tko smo, kamo idemo, zašto smo? I čemu sve ovo? Mislim, ono što ću ja govoriti, dakle, sad ne smijem sve otkriti jer neće ljudi doći na predavanje, ali otprilike ću ispričati. Dakle, mi kad gledamo svijet oko sebe, mi smo shvatili, i to relativno davno, ima jedno stotinja godina, da je sve oko nas sastavljeno od atoma. I mi, gledajući isto tako ljudsko tijelo je sastavljeno od atoma. I mi otprilike znamo procijeniti koliko ima atoma u našem tijelu. To recimo svi koji su završili srednju školu, koji su učili kemiju i fiziku, znaju to procijeniti i to koristeći takozvani Avogadro broj. To ja ću danas pričati o tom na predavanjima. Kako biti to ljudi znaju, možda nisu svjesni toga. I kad mi procijenimo koliko ima atoma u svakome od nas, onda zaključimo da ih ima 7 milijardi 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 atoma. To je 7 puta 10 na 27.
I ono što je zanimljivo se podsjetiti onda, kako su ti atomi završili u našem tijelu? I proces je takav da je naša mama, kad je bila trudna s nama, ona je jela, udisala zrak. I svi ti atomi u majčinoj utrobi u 9 mjeseci su se sastavili i napravili nas. Dakle, 7 milijardi atoma se sastavilo i napravilo nas. I mi znamo točno koji su to atomi. 65% našeg tijela je kisik, oko 20% našeg tijela je ugljik, oko 10% je vodik. A onda da vidite koji sve elemenata ima. Ima cinka, ima molibdena, ima kobalta, ima željeza. Neko ima, neko nema željeza, manje više. A svi tih elemenata ima u našem tijelu. I mi onda znamo, recimo, što je zanimljivo. Kad udišete, onda vidite što se događa. Trilioni molekula u tom trenutku su zarobljeni u vašem tijelu. Vi kad udišete i izdišete, vi razmjenjujete molekule i atome sa okolinom. Recimo, jedno drvo, koje, ako živite s nekom biljkom, onda ta biljka jedne atome ona udiše, jedna izdiše, a mi radimo suprotno i mi u biti non stop izmjenjujemo atome s njom. I mi neprestano, naši atomi završaju biljkama oko nas, a njihovi atomi završavaju nama. I atomi u ljudskom tijelu se neprestano izmjenjuju s okolinom. Jedini atomi koji se nikad ne izmjenjuju su atomi zubiju i očiju. S njima se rodimo i s njima i umremo, a svi ostale atome mi razmijenimo s okolinom. I svako par godina mi većinu svojih atoma razmijenimo. Postoje različite procjene. Neke od njih su da u roku godinu dana razmijenimo 90% atoma, a neki recimo su procjene da u nekoliko godina razmijenimo svih 100% atoma, osim zubi i oči. Negdje sam davno pročitao, neću baš sad znati egzaktno ponoviti, ali da se nakon svakih 20 godina obnove svi atomi u tijelu, osim ovo što ste rekli, zubi i oči. Da, sad postoje različite procjene. Ja recimo koristim svoju predavanju svako 7 godina. Čisto onako, onako malo da bude s malo humora i tako dalje. Ima jedan primjer zašto je to tako i kako to izgleda u svakodnevnom životu. Ali procjene su da neki se atomi u godini dana, neki u 10-15 godina razmijenju. Kako se onda informacije u mozgu prenose sa starih atoma na nove? Ma, mislim, svaki atom je isti. Nema razlike između dva atoma kisika, nema razlike, oni su svi isti. Tako da kad jedan atom zamijeni za drugi atom, ništa se ne dogodi. Da, kako ostane informacije? Pa, zato što se isto jednostavno na tom mjestu se zamijeni atom. Sjećanja, sve to ostane isto. Da. Dakle, jer atomi nemaju svoje osobnosti, atomi su jednostavne čestice koje se zamijene i mi ostanemo isti ljudi, ne mijenjamo se mi. Da, i sad kako ćete takvim pristupom objasniti odakle smo? Dobro, mi... Pa to je jednostavno. Dakle, ako se mi sastojimo od 7 milijardi, milijardi, milijardi atoma i znamo koji je to atom, to su kisik, ugljik i tako dalje, pitanje odakle smo je u biti pitanje odakle dolaze atomi. Iz Big Banga, ne? Da. I šta je zanimljivo? Dakle, 10% atoma u našem tijelu je vodik. Taj vodik je nastao otprilike kad je svemir bio star 1 sekundu. Tada su nastali atomi i atomi vodika koji su nastali tada su danas u našem tijelu. I 10% našeg tijela je staro oko 14 milijardi godina, jer je svemir star 14 milijardi godina. A ostali atomi, ja onda prikažem, imamo periodni sustav elemenata i to točno znamo koji atom dolazi odakle. Recimo, neki atomi iz našeg tijela dolaze iz supernova. To su zvijezde koje su u našoj galaksiji živjele prije 10 milijardi godina. Bile su ogromne zvijezde, eksplodirale su. Ali prije nego što su se eksplodirale, u toj zvijezdi u slojevima su se stvorili različiti atomi, različiti elementi. I kad je ta zvijezda eksplodirala, onda u toj eksploziji zvijezda oni su se raširili u svemir. Nastali su još neki drugi elementi. I onda nakon nekoliko par milijardi godina taj dio svemira se zbog gravitacijske sile počeo urušavati. Stvorilo se Sunce, a od ostatka su se stvorili planeti. I ti planeti su dakle se stvorili od atoma koji su nastali u eksploziji jedne zvijezde prije 10 milijardi godina. Što znači da jedan dio našeg tijela, 10% našeg tijela je nastalo u velikom prasku, a ostatak našeg tijela je nastao ili u nekim velikim zvijezdama, ili u eksplozijama tih zvijezda, ili recimo nastane u kozmičkim zrakama i tako dalje. Dakle, mi točno znamo odakle dolazimo. Iz velikog praska i iz zvijezda. A što je s duhom? Što je s ličnošću, s osobnošću našom? Ne, što se tiče duha, ja mislim da to ne postoji. Ja mislim da sve što postoji u današnjem svijetu, postoji realni svijet, prirodni svijet koji je dostupan prirodnim zakonima. Ono što mi osjećamo, naša svijest i tako dalje, to je sve proces, to je proizvod prirodnih zakona, to je kemijskih i fizioloških procesa u ljudskom tijelu i organizmu, a ja mislim da ne postoji ništa van toga. Da, na neki način vam konveniraju i neka psihijatrijska dostignuća koja bilježe radikalne promjene ličnosti zbog
promjene kemijskog sastava organizma. Isto tako lijekovima su psihijatri mijenja ličnost prema poželjnoj. Ako ima određene nepoželjne karakteristike, možda preagresivna, destruktivna i tako, onda se lijekovima može to sanirati i uistinu ti lijekovi promjene strukturu ličnosti. Ono što smo mi nedavno saznali, mi smo dugo vremena takve stvari samo razmišljali o njima. A mi nikad nismo ništa saznali o prirodi samo razmišljajući. Mi sve što znamo o prirodi smo morali pokazati eksperimentalno i dokazati da to stvarno postoji. U zadnje vrijeme ono što se događa, ono što se događa u modernoj znanosti je fantastičnije od bilo koje znanstvene fantastike. Je, ali ajte samo da vas, samo kratku digresiju. Pa nije li Albert Einstein upravo razmišljajući objasnio temeljne zakone funkcioniranja svemira. On je postavio te zakone, ali mi razmišljajući. Da, ali mi nismo znali, nije samo razmišljajući. Ali do dan danas nismo uspjeli eksperimentalno potvrditi još neke njegove teze. O, jesmo. Pa mnoge jesmo. Većinu jesmo, ali dok ne potvrdimo, mi to ne priznajemo kao prirodni zakon. Dakle, on je razmišljao, usput on je razmišljao koristeći eksperimente druge i tako dalje. Onda je postavio neku hipotezu. Ima raznih hipoteza, ali da bi znali je li ta hipoteza realizirana u prirodi, mi to moramo eksperimentalno dokazati. Mi smo one najvažnije Einsteinove hipoteze, čak smo slali ekspedicije tamo na Južni pol i tako dalje, da vidimo jesu li te njegove hipoteze realizirane u prirodi. A da se vratim na ovo sa mozgom. Dakle, u zadnje vrijeme ono što se događa, mi smo te procese, mi smo razmišljali dugo vremena što se događa, a sada smo počeli to mjeriti. I mi danas možemo mjeriti šta se događa u mozgu. I mi znamo koji dio mozga je, na primjer, ja sad kad pričam, mi točno znamo koji dio mozga funkcionira, koji se upali, gdje se neuroni u mozgu upale kad ja pričam. Kad razmišljam, upali se recimo neuroni u ovom prednjem dijelu i tako dalje. Dakle, mi to točno danas znamo. I ovo što ste rekli, ste u pravu, mi danas možemo, postoje ne samo lijekovi, postoji drugi način da mi neke osobine ljudi, neke traume i tako dalje, neke bolesti, možemo liječiti na način da saznamo što se događa u našem mozgu. A mislite li da ćemo ikad doći do razine da spoznajom fizičkih zakonitosti možemo objasniti sve procese u organizmu ili čak možda i čitati razmišljanja pojedine osobe? To mislim da ćemo sve procese saznati, da neće to biti lako i jednostavno. Jer i razmišljanje je fizikalni proces. Pa i razmišljanje isto tako. Mislim, mi danas, ja sam to gledao, čak mi jedan student jedan nabavio taj instrument kojim vi to spojite na vašu našu glavu i možete neke od procesa koji se događaju u mozgu koji emitira neke valove, možete te valove detektirati i onda možete s njima upravljati. Dakle, vi možete misalno upravljati nekim elementima za što razmišljate, možete zoomirati slike i tako dalje. Dakle, mi danas to radimo i mi smo, kad pogledate kako je povijest ljudskog roda tekla, mi smo jako puno toga naučili, a uvijek na isti način da smo to mjerili, radili eksperimente i dokazali neke teorije ili neke teorije nismo dokazali. Da. I tako će se i nastaviti. I ono što će se događati u budućnosti je tako fantastično da će se, sve će se promijeniti u ovom svijetu na bolje. Ljudi će biti sve bolji, bit će sve humaniji, sve više empatije i tako dalje. Zavisno od odnosa snaga između destrukcije i konstrukcije. Odnosno, koliko će nas, recimo, pojedine terorističke organizacije, države i njihovi projekti remetiti na ovom putu spoznaje i razvoja, koliko ćemo se morati baviti time, koliko će možda neko aktivirati neki nuklearni potencijal, pa ćemo se morati baviti otklanjanjem šteta toga. Da, mislim, sve su to različite hibe. Ja u svom predavanju i o tome pričam, jer je to je pitanje, dakle zadnje pitanje o kojem govorim, je pitanje kamo idemo. I to pitanje ima 4 komponente. Prvo je, to je najtužnija priča ikad ispričana, to je kako će završiti ovaj svemir. To neću vam sad pričati da vas ne deprimira, vas i gledatelje. Drugo je, kako će završiti ovaj dio svemira, sunce i planeti. Treće je, kamo ide ljudski rod, a to je optimistična verzija. Jer zato što ja sam potpuno uvjeren, nisam samo uvjeren, nego to je bazirano na brojevima, na činjenicama, da treba gledati s optimizmom na budućnost jer nas sve govori da će ovaj svijet biti sve bolji i bolji jer je dosad bio takav. A četvrta je stvar, što se događa sa ljudskim tijelom kad umremo, i to je isto tako onako malo šaljiva stvar za kraj. U stvari ste išli od ove 4 razine od najvećeg vremenskog najveće količine vremena do manjih. Da, da. Ovo zadnje najkraće traje, kako mi osobno završavamo. Nešto duže, kako će čovječanstvo
završiti. Ali već kažete završiti čovječanstvo, već je to tužno samo po sebi. Ono ne bi trebalo završiti, ono bi trebalo trajati. Ne, a zato sam ja to formulirao optimistično, to je kuda ide ljudski rod. Da, i mislim da ljudski rod... Ali zašto ste rekli da kako ćemo završiti kao čovječanstvo? A završimo, mislim, zato što će ovaj dio svemira završiti tužno i mi ćemo s njim završiti. A možda ćemo završiti u nirvani nekakvoj, u nekom drugom dijelu svemira koji još neće završiti. To svašta je moguće, ali ono što ja mislim i što sam uvjeren da je naša budućnost ljudskog roda na kraći rok, na par desetaka, stotina tisuća godina, da je to jako svjetla budućnost. Jer, zašto ja to govorim? Zato što kad vi se osvrnete malo kako je izgledao razvoj ljudskog roda, mi smo se jako puno počeli razvijati. To je sve zajedno počelo 1609. godine od Galilea. Jer je Galileo čovjek koji je prvi uspostavio znanstvenu metodu kao metodu spoznaje prirode. No, da smo mi razmišljali, ljudi su razmišljali, pa ja mislim ovako i tako dalje. Galileo je prvi koji je rekao da bi mi znali što je stvarno realizirano u prirodi, mi to moramo izmjeriti. I on je prvi koji je etablirao tu metodu. Mi kad smo to prihvatili kao ljudski rod, tad smo počeli eksponencijalno napredovati. I od tada do danas ljudski rod napreduje. I to u većini, praktički u svim pogledima. Danas ljudi su zdraviji, žive duže, slobodnije, s manje nasilja, manje kriminala, manje oblika, bilo kojih oblika diskriminacije nego ikad u povijesti ljudskog roda. Nikad nije bilo ovako mirno, sa manje ratova, sa manje kriminala i manje nasilja u povijesti ljudskog roda. I nikad ljudi nisu ovoliko znali kao što danas znaju o ratovima, o diskriminacijama, nasilju i bili toliko opterećeni svim tim. Da, i onda se često ljudi zatvore se u svoju okolinu, misle ako je njima loše i par ljudi oko njih, da je cijelom svijetu loše. Ali kad se malo pogledate kako svijet izgleda, svijet uopće nije loš. Svijetu ide jako dobro. Iz dana u dan milijarde ljudi žive bolje i tako će se i nastaviti. I to zbog znanosti, tehnologije i ostalih i društvenih i humanističkih znanosti koji isto tako doprinose znanstvenom napretku. Zbog toga će svijet biti iz dana u dana sve bolji i bolji. Danas je recimo jedna od glavnih tema u modernoj znanosti i tako dalje i umjetna inteligencija. Šta će nam donijeti umjetna inteligencija? Hoće li to, šta će nam donijeti recimo robotizacija i tako dalje? Hoće li to uništiti poslove? Hoće li manje poslova i više poslova? Ali uvijek se do sad događalo da je napredak donosio napredak ljudskoj vrsti, da smo poslove koje ne moramo raditi smo dali strojevima da rade, a mi smo radi toga imali više vremena za neke druge stvari. Da, ali kao da govorite o ovom razvijenom dijelu svijeta. A što je s onim dalekim istokom, što je, ne znam, s Južnom Amerikom, za ostalom Afrikom? Ja baš govorim o dalekom istoku, jer oni najbrže napreduju. Dakle, Kina, Indija su zemlje gdje žive milijarde ljudi i milijarde ljudi je izašlo iz ekstremnog siromaštva i danas su sve bolje, žive sve bolje i bolje. Afričke zemlje isto žive sve bolje i bolje, samo jako sporo. Ono što nas, na neki način nas deprimira činjenica, da to ide sporo. Ali svejedno je cijeli svijet bolji nego ikad. Je, ali ovih danas su objavili recimo da na zemlji nikad nije bila tolika koncentracija ugljičnog dioksida. Ima problema koje moramo riješiti. Da, kao što ima sada. I da nikad nije bilo toliko stakleničkih plinova u atmosferi kao sada, što naravno prijeti otapanju ledenjaka, dizanju razine mora, potapanju priobalnih krajeva, smanjenju životnog prostora za ljude. A već nas je na zemlji toliko da praktički sustav puca zbog silnih potreba i iskorištavanja. Ono što je uistinu objektivan problem, to je ovo što ste rekli. To je stvarno ekologija i zaštita okoliša i naš utjecaj na okoliš. To je stvarno uistinu problem i to moramo riješiti. A to i rješavamo usput. I tu ja mislim da se počinjemo ponašati sve odgovornije. Jer se recimo ozonska rupa se smanjuje, na primjer. To zbog toga što smo počeli manje koristiti plinova koji uništavaju ozon i tako dalje. To smo recimo naučili i danas to koristimo sve bolje i bolje. Ovo danas ima 7,5 milijardi ljudi. Znate koliko će nas biti u konačnici? 11 milijardi. Procjene rasta stanovništva su takve da neće broj stanovništva rast u beskonačnost, nego će se zaustaviti na 11 milijardi. A to mora, naravno. A to zbog toga što je najvažniji instrument za razvoj ljudskog roda, znate koja je najveća, to se kaže inovacija, nije to inovacija, ali najveći društveni događaj koji je doprinio razvoju ljudskog roda je oslobođenje žena. Kad su žene dobile prava onako kako zaslužuju u jednom društvu, mi smo pola potencijala ljudskog roda oslobodili. I to se događa sada i u drugim zemljama, u zemljama u razvoju. Žene imaju sve manje, to jest imaju otprilike po dvoje djece po ženi u zemljama u razvoju. I to je učinilo da broj djece više u svijetu ne raste. Ima otprilike 2 milijarde djece.
I to će učiniti da će otprilike biti na kraju 11 milijardi ljudi na kugli zemaljskoj. A 11 milijardi ljudi kugla zemaljska može podnijeti. Nije to tako. Ako je dobro organizirano. Ako smo dobro organizirani, ali jesmo sve bolje i bolje organizirani. Dakle, ja sam poprilični optimist, jer mislim stvari... Dakle, vi mislite da će razvoj društvene svijesti, ljudskih prava i sloboda ograničiti broj ljudskih jedinki i da se neće povećavati zbog svijesti o tomu da... Da, da, upravo tako. Je. A dobro, mnogi drugi misle da će se on ograničiti zbog netrpeljivosti, zbog gužve koja će nastati na zemlji, zbog ograničenih resursa. Sjećam se jednog filma, davno sam ga gledao, što sam stariji, sve mi se čini da je bilo davno. Zeleno sunce se zvao film, koji predviđa u ne znam kojem 2400 koje godine, ne znam sad na pamet, da je bilo toliko ljudi na zemlji da su ljude prehranjivali nekakvim zelenim pločicama. To se zvalo zeleno sunce. Na kraju je jedan istražitelj, ne znam, koji je brinuo o svom ocu, kojeg je išao zbrinuti pred smrt, shvatio u stvari da ti ljudi koji odlaze mrtvi idu u tvornicu gdje se prerađuju te zelene pločice. I da ljudi jedu sami sebe, u stvari. Ja mislim da se takve stvari neće dogoditi. Jer resursa više nema da se svi prehrane. Ja mislim da je zato i dobro ova vijest da su procjene ozbiljnih ljudi koji se bave demografskim procjenama da će biti 11 milijardi ljudi na kugli zemaljskoj. Tih 11 milijardi ljudi i zemlja to može podnijeti. Ima da tu nema nekih velikih problema. Ono gdje ja vidim probleme i gdje moramo stvarno utjecati na to, prvo vidim probleme u Hrvatskoj. Mislim da Hrvatska, da ljudi u Hrvatskoj prvo se moraju prestati bojati budućnosti, drugo, moramo svi zajedno da nam treba puno više rada i znanja, i zato je ona famozna kurikularna reforma s početka izuzetno bitna, jer taj svijet u kojem ćemo mi živjeti, koji će biti bolji nego ikad, je svijet u kojem će najbolje živjeti ljudi koji imaju znanja. Jer vi o vašoj budućnosti ne smijete odlučivati na temelju strahova, na temelju toga što nas drugi ljudi plaše da će biti loše ili tako dalje, nego na temelju znanja. I ono što, zato se ja bojim, na neki način bojim budućnosti Hrvatske, i jako mi je stalo do toga da širimo ideje o znanju i o potrebi rada i znanja i tako dalje. Zato što drugi svijet, ljudi koji su to shvatili i nacije koji su to shvatili, oni puno bolje napreduju i puno brže napreduju. Ono što će se, ja mislim, jednog dana dogoditi, da ćemo se mi svi ujediniti kao nacije, da će projekt Europske unije i dalje zaživiti, da ćemo se ujedinjavati sa cijelim svijetom i da ćemo početi shvaćati da smo mi jedna rasa, a ne da se dijelimo na različite rase i tako dalje. Jel vas neki smatraju idealistom? Pa puno ljudi, sa puno ljudi diskutiramo o ovome, i ono što je zanimljivo da je većina ljudi je pesimistična. I to bez razloga. Zato što ljudi, nikad nije bilo tako loše kao što je danas. Zato što ljudi ne gledaju brojeve. Oni ljudi razmišljaju, zato što, mislim, strahovi su, ja mislim to tako, iako to sad nisam siguran da je to znanstvena činjenica, ali to je sad moj osjećaj takav, strahovi su u nas evolucijski usađeni. Jer ja mislim, ljudi koji se nisu bojali da su otišli jer su i pojeli divlje životinje, pa su strahovi jako u nas usađeni evolucijski. I mi se svega bojimo. Ali nema razloga da se bojimo. Naravno, nema razloga da se bojimo u budućnosti. Jer samo razmislimo kako je svijet išao do sada, uvijek išao na bolje. Otkad mi znamo za sebe, ide na bolje. Ljudi danas žive, ja znam brojeve i to pokazuje na predavanjima. 1800. godine prosječni životni vijek ljudi je bio između 30 i 40 godina. Danas je prosječni životni vijek ljudi između 70 i 80 godina. Mi bi danas, i vi i ja, da smo ima 200 godina, više ne bi bili živi u prosjeku. A mi danas ne samo da živimo, nego smatramo da smo sad u najboljim godinama. Dakle, to je samo ta činjenica da ljudi duplo više žive nego što ima 200 godina pokazuje da svijet ide naprijed i bit će bolji, sve bolji i bolji. Nema razloga se bojati. Imate samo razloga se bojati ako nećete raditi, ako nećete učiti. Dobro, strah je poželjna kategorija u životu. Strah, bol, to su... Iako vas ne zakoči u djelovanju. To su zdrave kategorije, ali ne panični strah, da, ne iracionalni, da. Nego strah kao upozorenje na opasnost, odnosno... Je, ali ono što recimo... Nekako nema, sigurnosni element. Je, ali recimo, ja sam često u svijetu i vodio sam grupe ljudi iz cijelog svijeta i danas radim sa cijelim svijetom. I ono što sam primijetio da recimo kod nas nedostatak je to da smo mi zbog tog straha na neki način, ja ne znam nekog osjećaja krivnje ili straha, mi često niti ne probajemo jer se bojimo da ćemo pogriješiti. Dok recimo drugi, naravno su Amerikanci u tome jako dobri. Oni probaju, ako ne uspiju,
Da. Zaključe, malo ih to boli, onda zaključe šta su krivo napravili, razmisle i sljedeći put ne napravili istu grešku. Ne boje pasti jer vjeruju da nije teško ustati. Da. A kod nas mi se bojimo se pada neko padne, da. I nećemo niti pokušati. I onda smo nekako usteknuti i nećemo niti probati. E to je loše kod nas i takve stvari moramo mijenjati. Dobro, strah je svijest o opasnosti. Bol je upozorenje organizma na opasnost. Dakle, oni koji su kroz evoluciju imali tu svijest o opasnosti, oni su opstali. Oni koji nisu, rekli ste, životinje su koje, da. Ili su propali negdje drugdje jer nisu imali ali strah mi smo je sada, poželjan. Da, ali mi smo sada kao ljudska vrsta došli u jednu fazu, jednu zanimljivu fazu, kada mi više ne ovisimo toliko o evoluciji da evolucija nama upravlja. Mi sada možemo neke stvari kontrolirati i strahove i tako dalje. Mi smo usput, isto to danas govorim u predavanjima, jer to je jedno od najzanimljivijih spoznaja, a to je da smo mi postali od promatrača prirode. Mi smo do sad uvijek promatrali prirodu oko sebe, a mi smo sad postali kreatori prirode. Mi možemo kreirati stvari oko sebe. Počeli smo se igrati bogova, je li? Ili boga? Ne. Počeli smo raditi. Mi smo dio prirode i ne postoje neprirodne stvari. Sve ovo što vidite oko nas i ova čaša isto tako je prirodna stvar. Jer smo i mi stvorili, a mi smo dio prirode. Dakle, nema neprirodnih stvari. Ali mi smo napokon mi smo razumjeli kako izgleda priroda oko nas i počeli smo koristiti svoje znanje i mi ga koristimo za dobrobit ljudskog roda i to je dobro da to radimo. Ima opasnosti, ovo što ste rekli, stvarno postoji nekih potencijalnih stvari koje moramo i dalje raditi na tome, ali ne trebamo se bojati svega toga, nego ja mislim da to treba zdravo razumski sagledati koji su problemi. Da, niko još nije pogodio, a da prethodno nije promašio. Upravo tako. I da nije probao. Da, pokušati je pretpostavka bilo kojeg uspjeha. Upravo tako. Pa i često promašiti više puta dok se ne pogodi neki tamo put. Ali mi smo pogrešno odgajani kao narod u stvari, da je kod nas sramota posrnuti, sramota izgubiti, sramota promašiti, sramota ne uspjeti. Nekad je sramota imati ambicije. Ja se to često susrećem s ljudima koji kažu, a pogledaj, on je ambiciozan. I kažu to na način kao da je to nešto negativno. Jer smo odgajani kao poslušnici, a poslušnik ne smije imati ambicije. On mora samo služiti onom drugom koji ima ambicije u stvari. Mislim, ne treba imati kako reagirate, kako tumačite onda religiju? Potrebu ljudi da vjeruju nadnaravno? Pa mislim, ja mislim da to proizlazi iz onih trenutaka u našoj povijesti i evoluciji kada nismo razumijevali dovoljno prirodu, kad smo sve tumačili na način, mi smo uvijek morali nekako tumačiti nešto. I sve što nismo znali bi rekli to je onda nešto nadnaravno. Ali kako je vrijeme odmicalo i naročito zadnjih 407 godina kad smo to stvarno krenuli sa znanstvenih temelja. Nakon Galilea. Da, nakon Galilea. Dobro, zar Leonardo da Vinci isto tako postavlja egzaktne stvari? Je, ali to nije se primilo. Tako dalje. Od Galilea nadalje se to primilo. Tako je bila u medicini on je prvi secirao, istraživao čovjekovo tijelo. Je, bilo i drugih primjera u povijesti znanosti. Naši u staroj Grčkoj ljudi su to počeli. Konstruirao, ne znam, helikopter, padobran, svašta radi. Je, svašta. On je stvarno bio genijalac. Ali Galileo to uspostavio, utemeljio i to se onda primilo kao znanstvena metoda svugdje. I ono što se događalo, dakle, malo pomalo kako smo saznavali stvari u prirodi, tako smo sve te strahove, sve te pojave koje smo mislili da su nadnaravne, shvatili smo da nisu nadnaravne, nego da su dijelovi prirodnih zakona. I uvijek je proces bio takav. Uvijek je proces bio da ono što smo smatrali da je nadnaravno, kad smo razumijeli, vidjeli da je to dio prirodnih zakona. I tako će se događati i u budućnosti. Ali ljudi imaju i moraju objasniti kako svijet i objašnjavali su ga na takav način. Možda imaju potrebu za osjećajem sigurnosti, a u vlastitoj koži i s vlastitim mogućnostima se ne osjećaju dovoljno sigurni, onda se oslanjaju na nešto drugo. Je, točno. Pa onda ali religija je dobro došla za to. Je. No, kako bilo, mi idemo na kratak PP. Ima 10 minuta da vam neko postavi neko pitanje, da vam možda kaže s čim se slaže ili se ne slaže u ovom o čemu ste govorili do sad. PP. To je druga. Dakle, evo, broj ćete dobiti za koji trenutak. Evo ga na ekranu. Izvolite. Znate već kakva su pravila.
javite se, pitate, kažete što mislite i skidate se s linije da ostavite prostor nekomu drugomu. Budete li osjetili potrebu? Ne znam uopće kako bih ovu temu doživio. Znam točno kad radim neke teme koje su populističke više ili manje i znam otprilike kolika će biti navala na telefonskih poziva na emisiju, ali evo, ako se po jutru dan poznaje, prvo gledatelje imamo. Izvolite, dobar vam dan. Dobar dan. Kažite. Halo, ja bih samo htio pitati, je doktor Puljak, je li to bilo predavanje ili će biti? Biće danas u 18 sati, na Građevinskom fakultetu. A na Građevinskom fakultetu? E, hvala vam lijepo. Da. Hvala lijepo. To je u kampusu, pored Novog poljoprivrednog fakulteta, tamo gdje je bila Bijela vojarna nekada. Srušili smo sustav, zgrade vojarne smo sačuvali koje su bile u dobrom stanju i sad su tamo razni sveučilišni projekti, programi, odjeli i tako dalje. Studentski grad je tamo, studentski domovi, super, imamo baš jedan dobar prostor gdje još se grade dva nova fakulteta, čini mi se. To mi je baš lijepo vidjeti. Ja nisam bio nikako na fakultetu, tako da se nadam da ću vidjeti, to jest vidjet ću kako izgleda zgrada i usporedit ću je sa kampusom u Splitu, pa ću vidjeti kako se... Da, kako sve se bojim početi pričati da neko ne nazove i da nas ne mora čekati, jer nemaju ljudi baš strpljenja čekati pa odu, ali čini se da ste ih zamislili da... Inače imamo toliko poziva da mi se mnogi žele da ne uspiju doći u studio, ali evo, ne vidim da svijetli telefon. No dobro, što je s nama kao pojedincima? Što je poslije smrti? Ili ajde, to ćete odgovoriti kad čujemo pitanje gledatelja. Izvolite. Lijep pozdrav. Dobar dan, slušamo. Fenomenalna tema i bravo na hrabrosti da joj se uopće uhvati u koštac sa njome. I naravno, uvaženi uzvanik gospodin Puljak je vrlo hrabar čovjek i vrlo obrazovan, što i nama savjetuje da budemo i hrabri i da se znanjem naoružani upuštamo i u rizik. Baš kao Amerikanci. Na metodi pokušaja pogrešaka bolje nego ne činiti ništa. U tome treba biti poanta djelovanja, zar ne? Je, ima ona krasna jedna, bolje učiniti pa se pokajati nego se pokajati što nisi učinio. Da, to je. To je sjajna jedna misao baš. I često se rukovodim njome u životu. Hvala na javljanju. Da, što poslije smrti? I postoji li smrt uopće? Da. Mislim, smrt postoji, to je trenutak kada se atomi su u nama odlučili da više neće funkcionirati na takav način, nego malo drugačije. A i ono da ja nekako tu temu koja je poprilično tužna na neki način, tada prestaje sve ono što smo mi i doživljavali, i mislili i tako dalje. I ja osobno mislim da nakon toga više nema ništa, da je to kraj života i tako dalje. Ali ok, to je kraj jednog lijepog života koji smo mi proživjeli ovdje na zemlji. Onda da malo tu temu olabavim na neki način, ja ispričam jednu priču gdje odlaze atomi iz nas. I to kroz proces kremiranja. Mm-hmm. I onda objasnim šta se dogodi u tom procesu, kako atomi, gdje završe. I ukratko, ono gdje završe atomi naši, oni uglavnom završe u zraku. I onda nakon nekog vremena vjetrovi koji pušu na kugli zemaljskoj, te atome za otprilike 6 tjedana, te atome rasporede sve njih po cijeloj kugli zemaljskoj. I ako vaši bližnji koji nakon toga pogledaju u zrak, oni će iznad sebe vidjeti na nekoliko trilijona vaših atoma koji lete zrakom. I onda će ti atomi padat na zemlju u obliku kiše, pa će se kasnije po njoj dizati, pa će ponovo padati, pa će ponovo dizati. Vidite kako je tih 7 tjedana podjednako sa onih 40 dana koliko se žali za pokojnikom. Da. Kako je to negdje... Da, samo što u tim atomama nema više svijesti. Nema više svijesti, ali... Integriteta koju smo predstavljali. Ali neki atomi će završiti recimo u jagodama, neki će završiti u suzama kornjače. Neki će završiti u nekom drugom. Dakle, neka vrsta reinkarnacije postoji. Da, na neki način, da. I neki kažu da svakome od nas ima atoma od svih ljudi koji su kao živili na kugli zemaljskoj. Da, vrlo zanimljivo. Izvolite. Halo. Halo. Slušam. Dobar dan. Dobar dan. I ja vam se zahvaljujem na ovih sat. Halo. Da, čujemo vas. Na ovih sat vremena ili koliko je trajalo. Ovo je stvarno bilo prekrasno. I šteta što nemate takvih sugovornika češće. Eto, kad imam, dovedem. Kad nemam, onda se bavimo aktualnim životnim problemima. Da, bilo je. Bilo je stvarno poučno i puno toga smo mogli. Eto, odite na građevinski faks od 18 sati pa ćete čuti drugi dio. Je. Hvala vam lijepo. Hvala vam na javljenju. Postali smo pametniji. Doviđenja. Se bojite smrti? Pa mislim, da.
kao čovjek, da. Kao integritet, da, bojite se prestanke integriteta. Jesam, samo ne razmišljam o tome. Ima neke metode, naučio sam neke trikove kako ne razmišljam o tome, jer mislim, nemate šta razmišljati o tome, to je kraj i gotovo. I sad puno lakše onima koji vjeruju da, pa, da će moguće, njihov duh da. Živjeti i dalje, negdje na nebu ili u nekom drugom, neki vjeruju u reinkarnaciju. Pa da, ljudi vjeruju u različite stvari, ja ne bi ljude razuvjeravao takve stvari, ja znam da je to teško kao spoznaja. A one priče, sigurno ste naletjeli na one informacije da, ne znam, neko dijete kad je progovorilo, onda je počelo spominjati da ono živjelo, ne znam, na nekom drugom dijelu svijeta, da je tamo ubijen na taj način, da se zvao tako i tako, da onda su išli istraživati, pa su stvarno vidjeli da je neki tamo živio s tim imenom, da je tako ubijen. Čak je čuo sam u Južnoj Americi neki mali rekao i koga je ubio. I da su tako otkrili njegovog ubojicu koji je još bio živ u tom trenutku. Ja nisam čuo takve priče. Ja sam čuo svakakve priče, ali mislim da te priče nisu provjerene. Meni bi jako začudilo da su to istinite priče. Tako da mislim da to nije tako. Mislite da nema neke energije, nekih odgovora koje se ovako krivu? Ono što ima, ja tako završavam svoje predanje, energija koja je bila u našim atomima, ona neće nestati jer energija ne može nastati i nestati. Ona jednostavno se samo pretvara iz nekih oblika, jednih oblika u druge. I naša energija koju smo mi imali, ona će se kasnije distribuirati. Samo gubi identitet naš. Ali identitet neće nastaviti jer nema niti jednog dokaza. Znate, kad malo razmislite, nema niti jednog dokaza nikad da je neko nastavio živjeti nakon smrti. Dakle, toga da, nema. A duhovi se... Toga sigurno. A to možete i pokazati da ne postoji. Svijeće, to je nemoguće. Ne, to je nemoguće. To je protivno prirodnim zakonima. Mi do sad nismo našli ništa što je protivno prirodnim zakonima. Da čujemo još jednoga gledatelja. Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da, ovih profesora Puljka iz ovog njegovog pozitivističkog stava. Odakle on crpi onda svoje etičko ponašanje i kakav etički sustav onda razvija? Jer ako nemamo neki autoritet etički, kako onda ćemo se ponašati? Zašto ja ne bi, sad recimo, profesora Puljka, ali, razumijete, onda ćemo postati, ne znam, mislim. E, kužim, to je ono što ljudi kažu da... Objašeno, ali citala bit je ljudske vrste ta etika, vrijednost. Mi za sve imamo vrijednost. Zašto ne činiti ovo, ne ovo? Samo toliko sam htio. Da, to je zanimljivo pitanje. Mislim, prvo, etičke vrijednosti ja crpim iz univerzalnih ljudskih vrijednosti koje smo mi ugradili u naše društvo. To su vrijednosti humanizma, vrijednosti odnosa prema drugim ljudima. I to je moja slobodna volja da se tako ponašam. Ja to stvarno želim. Čini dobro pa će ti se dobro i vratiti. Da, ja želim na takav način živjeti. Ja mislim da smo mi slobodni ljudi i da je naša sloboda u biti, moja sloboda je da izaberem takav način života. A mi smo u naše društvo ugradili mehanizme ako neko se ne ponaša na takav način, kako ćemo takve stvari raditi. Vjernici imaju strah od Boga, pa se onda suzdržavaju od loših odluka i poteza da ne bi pred Bogom morali plaćati kaznu za to. A nevjernici, oni nemaju strah od Boga i onda se vjernici često čude što to njih rukovodi u životu. Mene rukovodi moja slobodna volja da se ponašam prema ljudima na etičan i moralan način. I da, zašto? Da. Zato što tako želim. Ne biste ukrali nekom nešto i prisvojili si. Ne, nego ja zaista vjerujem da se treba ponašati na takav način. I ja vjerujem da treba organizirati svoje društvo, da ljudi koji odaberu na takav način da budu punopravni članovi društva, oni koji ne odaberu na takav način. Tako smo mi dogovorili u biti. Zašto mi imamo zakone, zašto mi imamo instrumente u društvu koje takve devijacije ispravljaju? Baš zato što smo se dogovorili da ljudi koji se ponašaju prema etičkim normama žive slobodno u ovo društvo, oni koji nisu ne žive slobodno. Nažalost, nemamo više vremena za uključiti gledatelje. Moramo završiti emisiju. Dio ostatka, jer sad nećete čuti sigurno ni na današnjem predavanju, ni na još mnogim drugim predavanjima, ali dio ostatka ćete svakako čuti. Pa izvolite na Građanski fakultet za sat vremena. Profesor Puljak će nastaviti. Nismo ništa o stranci pametno koji ste glavni tajnik, ali dobro, nisu ni blizu neki izbori, pa... Danas ćemo osnovati ogranak stranke Pametno Osijeku pa ćemo ovdje nastaviti djelovati. Eto, dakle, znao sam da ipak nešto tu ima što treba reći. Hvala vam lijepo na gostovanju, na zanimljivoj emisiji. Hvala vama. Vama na pozornosti. Sutra mislim da je Mladen ovdje. Ne znam šta će imati, a mi se vidimo, odnosno gledajte nas u četvrtak na večer. Doviđenja.